U ovom izdanju magazina Plus govorimo o dvije fondacije. Jedna nastaje u Visokom, a druga je već duži niz godina u Bosni i Hercegovini, a dolazi iz Turske. Prva tema su Kraljevska brda, fondacije Visoki iz Visokog. Ja ću vas informisati o aktivnostima koje smo obećali 18.7. na dan prezentacije regionalnog turističkog projekta Kraljeva brda. Dakle, radi se o postavljanju Big Borda na lokalitetu Mili, krunidbenog i grobnog mjesta bosanskih vladara. Mi smo, pratići zakonsku proceduru, općinskim službama Visokom poslali zahtjev za izdavanje urbanističke dozvole. Big Bord će se nalaziti na lokalitetu Brod u mjesnoj zajednici Arnautovići, bit će visok oko 15 metara i imat će dvije reklamne plohe. Ove reklamne plohe bit će otprilike 12 puta 6 metara i ovaj sadržaj koji će se nalaziti na reklamnim plohama još uvijek nije odabran. Naime, imamo tri idejna rješenja koja se nalazi ovdje i uz pomoć Komisije za očuvanje nacionalnih spomenika i uz konsultacije sa Zavičajnim muzejom odabrat će se najbolje idejno rješenje koje će na pravi način obilježiti lokalitet Mili. Osnovni cilj postavljanja ovog bigborda jeste vratiti gradu Visokom imidž kraljevskog grada. Ono što je najbitnije jeste da imamo podršku institucija koje će svakako dati ocjenu na sam naš rad. Ovaj projekat je najveći i najsveobuhvatniji turističko-razvojni projekat u Bosni i Hercegovini. Šta on obuhvata ovako prostorno prije svega? Predviđeno je da se realizuje na 9 općina srednje Bosne, odnosno centralne Bosne. Prelaze i ove granice kantona, podijeljen je u dvije celine, ustavno rečeno je RB. Prva celina obuhvata Olovo, Vareš, Ilijak, Breza, Visoko, Kakan. Druga B je celina Kiseljak, Peševo i Fojnica. Isto tako, realizacija projekta je predviđena da se obavi nekako u dvije faze. Vidjet ćete poslije otprilike koji su koraci, odnosno koji su projekti predviđeni u kojoj fazi. Plan je također predviđeno da se realizuju u relativno dugom periodu. Dakle, ovo nije projekat koji se može realizirati ni u jednoj, ni u dvije, nego je predviđeno da traje 10 godina i u stvari za 5 godina u prvoj fazi ćemo mi imati vrlo značajne efekte, a u punini efekte će se pokazati i trebalo da se zaokruži projekat do 2020. periodu. E sad, šta se projektom želi postići? Prije svega, nastojat ćemo, ovaj projekat to predviđa, da se stvori jedinstvena turističko-razvojna regija na području koju sam malo prije rekao. Ta regija bi trebala da ponudi najkvalitetnije raznovrsne turističke proizvode, a istovremeno da promovira i zaštiti kulturno-historijsko nasljeđe ovog područja. 18. prošlog mjeseca mi smo potpisali memorandum o razumijevanju sa Europskom turističkom agencijom European Travel Ventures, gdje smo se obavezali da ćemo napraviti jedan turistički proizvod koji će biti smješten u regiju Kraljeva brda. Ovaj turistički proizvod mi smo napravili u saradnji sa udruženjima sa regije Kraljeva brda i svim općinama. Sam turistički proizvod ima između ostalog aktivnosti koje se odnose na recimo paragliding sa Visočice, panoramski letovi iznad Visokog, rafting oko na rijeci Fojnici i na rijeci Kriva i paintball i ostale stvari. Turistički proizvod bit će predstavljen mladim Šveđanima i evropskim turistima koji će doći da probaju nešto sasvim drugačije, da dožive neka nova i avanture i adrenalina i ostalo. Mi dakle želimo najaviti da u proljeće očekujemo prve turiste u regiju Kraljeva brda. Fondacija Visoki je 29.8. na dan općine naumila prezentirati domaće proizvode iz regije Kraljeva brda. Domaći proizvodi bit će prezentirani u ulici Alaudin 1 od 16 do 20 sati. Cilj je probuditi svijest i građana o važnosti
konzumiranja i kupovini domaćih proizvoda, a ta važnost ogleda se prije svega u mogućnosti da se ti proizvodi brendiraju, da se takvi proizvodi mogu ponuditi na tržištu, da je to mogućnost ujedno i razvoj samog turizma. Mi ćemo 29. augusta ponuditi različite proizvode kao što su meso i mesni proizvodi, zatim med, voće, povrće, žitarce, sokovi i ostalo, i moći ćete vidjeti neke tradicionalne zanate koji su karakteristični za ovo područje i koji su osnovice za kreiranje jednog kvalitetnog turističkog proizvoda. Pored toga, uporedo dešavat će se i prezentacija projekta Kraljeva brda i ukazivanja na ekonomske efekte ovog projekta u hotelu Centar, gdje ćete moći vidjeti prezentaciju svih bitnih investicijskih projekata koji će biti na ovim općinama. Sama Kraljeva brda obuhvata i 9 općina, općinu Visoko, koja će na kraju biti centar ovog projekta, zatim općine Kreševo, Fojnicu i Kiseljak, to je jedan krak, a drugi krak je Kakanj, Olovo, Breza, Vareš i Ilijaš.